Ivana Šojat, Oblak čvoraka. Nisam plakala. Uvježbala sam ne plakati kad mi se plače. Godinama sam pred ogledalom vježbavala kako lice nasmijati grimasu koja svima veli. Nije me briga, svejedno mi je. Uvježbala sam i oči. Moje oči sad znaju kako zaustaviti suze. Kako ih potjerati natrag, otkud su i krenule. Više ne moram vježbati, samo se ukočim. Stisnem usna u ravnu crtu ili ih napučim, a oči raširim, kao da se čudim, zgroženo i prezrivo. I nema suza. Ono što se događa u meni ionako nitko ne vidi. To još nisam uspjela dovesti u red. Nisam uspjela uvježbati ni kako nikad ne plakati. Uspijem samo odgoditi suze. Ponekad izdržim kratko do školskog klozeta, no u posljednje vrijeme uspijem izdržati sve do kuće i kupaonice. No i zato je trebalo vježbati, uvježbavati, jer teško je plakati tiho nakon toliko suzdržavanja. Teško je prisiliti jece da izleti na nos, ispod maza vode, tako da zvuči kao da se energično umivam nakon naporna dana.